nijedna vlada 19 godina nije donijela strategiju ravnomjernog gospodarskog razvitka Hrvatske. To je rak rana ove zemlje i dok se to ne napravi, ne zasuču rukavi, to ne napravi, neće biti dobro za Hrvatsku. Neće se moći ispuniti 4 osnovna temeljna zadatka. Da se tom strategijom ravnomjernog gospodarskog razvitka Hrvatske stvore preduvjeti za socijalni i gospodarski preduvjeti za nova radna mjesta u općinama, gradovima, županijama, posebne skrbi onih koji su nerazvijeni. Mi imamo sada vikend naselja u vrtalj Hrvatske gdje ljudi odu na vikend i vrate se ponovo u svoje gradove. Umjesto da žive i rade tamo gdje jesu i odakle su morali silom otići. Nijedna vlast nijedno ministarstvo još od Jure Radića koji je napravio te vikendice prije 15 godina ili 13 godina nije ništa na tom tragu napravilo. To je činjenica i to je tako. To je ovih 10, odnosno 11 županija koje sam obišao u 4-5 županija vidno izraženo. Od Međimurja koje raste i razvija se, pa i od grada Zagreba sa okolicom, pa jednog dijela Zagorja, ovo ostalo umire. Slavonija je mrtva. Ona je mrtva jer se ne radi, nije obrađena. I ono što ljudi proizvedu u tim teškim uvjetima nemaju gdje plasirati jer ih guše ih uvozne kvote i prelemani, odnosno veliki gutaju male. I ljudi u Slavoniji traže kruha, traže posao i traže da rade i da od toga mogu živjeti. 70% ljudi u anketi to muči u Slavoniji. I to je više nego pogubno. No, ne vredi kukat ni plakat, treba će puno raditi.